Dobrodošli u rubriku Život s okusom. Današnju emisiju započinjemo kako bi trebali započeti svaki dan. Doručkom. Prvi obrok u danu trebao bi biti nutricionistički savršeno izbalansiran. Ponekad nismo ni svjesni da su masnoće jednako važne i neophodne za organizam kao i zdrav jutarnji obrok. Dakle, nisu sve masnoće neprijatelji. Naprotiv, dnevna prehrana trebala bi sadržavati oko 30% kalorija dobivenih upravo iz masti. Ako se ovako budete hranili, sigurno vam u životu neće teći med i mlijeko. Za doručak je potrebno konzumirati hranu koja će vam osigurati energiju, vitamine i kalcij, te biti lako probavljiva. Margo med i mlijeko, pravi izbor za zdrav doručak. Dakle ti sad Margo med i mlijeko? Pa dobila sam ga križanjem krave i pčela. Možete ga pronaći u svim prodavaonicama, probajte ga jer zvijezda časti. A u svaku veliku Margo novu zvijezda vam daruje i Margo med i mlijeko. Više o Margu, med i mlijeko pročitajte u sutrašnjem broju Metro Expressa. A one najspretnije očekuju i zvijezdini poklon paketi.